Dobar večer. Poštovani gledatelji, večeras razgovaramo o dva najnovija filma s temom genocida. Jedan je bosansko-hercegovački Quo Vadis Aida o stradanjima na području zaštićene srebreničke enklave 1995. Ovaj tjedan film Jasmije Lešbanić ušao je među pet nominiranih za Oscara za najbolji strani film. Pogledali smo i srpski film Dara iz Jasenovca, čija je radnja smještena u ljeto 1942. u logor smrti Jasenovac. Taj film također je imao oskarovske ambicije, ali zbog autorova pristupa nije imao šanse. U nastavku ćemo razgovarati o kulturnim politikama i traumi sjećanja, gdje je granica između odavanja počasti žrtvama, genocida i ratnih zločina, eksploatacije zlodjela te manipulacije pamćenjem. Matija, na tebe je pripala čast da prvi komentiraš ova dva filma, da izneseš svoje dojmove. Pa, donekle estetska ideologijom tek pomalo zatrovana prosudba bila bi da je Quo Vadis Aida korektno ostvarenje, dakle film Jasmije Lešbanić, dok je Dara iz Jasenovca Predraga Antonijevića u velikoj mjeri ideološki pamflet ili svojevrsni poligon za ideološko protuhrvatsko iživljavanje. Film bez neke koherentne ili konkretne fabule, likova posve jednodimenzionalnih i pločnih, in medias res, zapravo bez ikakvog uvoda u konstelaciju kako unutar državnu, tako i međunarodnu, koja je dovela do onoga što gledamo u filmu, koji služi zapravo samo kao opravdanje za nizanje tarantinovskih zvjerstava, ali bez svijesti o tome koliko su one u svojoj srži groteskne. Dakle, blisko je Antonijevićev film, blizak je poetici snaf filmova i ključna razlika između filma Quo Vadis Aida i Dare iz Jasenovca bila bi što je film Jasmije Lešbanić u skladu sa klasicima žanra zapravo ne prikazuje se ono ključno. Polako se gradi napetost i u filmu i samim time među gledateljima da bi sve kulminiralo naslučivanjem onoga što se dogodilo bez izravnih prikaza masakara, bez krvi, bez zapravo eksplicitno prikazanog nasilja. Dok je Antonijevićev film rapsodija nasilja koja nakon nekog vremena, i to vrlo kratkog vremena, postaje sama sebi svrhom, prestaje šokirati i u grotesku pretvara nešto što je u povijesnom kontekstu bila istinska tragedija upitnih razmjera, ali nedvojbeno tragedija. Lana? Da, pa ne bi uopće stavljala usporedbu ova dva filma, jer mislim da se uopće ne mogu uspoređivati ako se to često u zadnje vrijeme radi. Meni osobno je Quo Vadis Aida odličan film redateljice koju volim još od Grbavice. Mislim da je odličan film upravo zato što je višeslojan, što kako je Matija rekao, kao klasici žanra ne prikazuje eksplicite horor koji se u Srebrenici dogodio, ali kroz iskustvo jedne žene vrlo dobro prikazuje cijelu tu atmosferu i taj bespomoćan položaj ljudi koji su se tu našli. Ne portretira likove plošno, ne portretira situaciju plošno, dapače kontekstualizira je. Jesi se uspjela povezati s likovima? Apsolutno. Ti cijelo vrijeme znaš što slijedi. Dakle, pogotovo mi na ovim prostorima znamo što se u Srebrenici desilo. I znaš što slijedi, i znaš da njima nema spasa, znaš što će se dogoditi, a svejedno nekako, meni je barem tako bilo, kao pa možda ih ipak spasi. Ono što smatram najboljim dijelom filma, to je sam kraj. I inače se priča o Jasmiji Lešbanić kao o feminističkoj redateljici. Ja sam mislila, pa dobro, ne vidim nešto sad feminističko u ovom filmu, osim toga što je glavna junakinja žena i što je ispričana priča iz njenog ženskog iskustva. Međutim, onda sam razmišljajući o kraju i u nekim raspravama u kojima sam sudjelovala, zapravo shvatila, to jest moj dojam je takav, da je feministički moment upravo prikazan kroz taj kraj gdje Aida, junakinja koja se vraća u Srebrenicu kao i mnoge žene da bi pronašla tijela svojih sinova i bližnjih i pokopala ih, ostaje u toj Srebrenici raditi kao učiteljica. I ona kao učiteljica uči djecu krvnika vlastite djece. Što bi bio taj princip
praštanja na neki način koji je dijametralno suprotan od principa odmazde ubi sve muško kojeg smo svjedočili, nažalost, u Srebrenici. I mislim da je užasno važan moment upravo taj kraj gdje mi svjedočimo realnost života, a to je da su žrtve tih strašnih zbivanja se vratile u Srebrenicu, da žive rame uz rame uz krvnike svojih obitelji. Pravda nije zadovoljena, a Ida je fantastičan lik zato što je iznašla iz pozicije žrtve, unatoč tome što je to jako teško u situaciji kada pravda nije zadovoljena, odnosno kada krvnici nisu osuđeni, nego kada šetaju u gradu rame uz rame uz tebe, što više useljavaju pa se u tvoj stan. Imamo i mi u Vukovaru takvih slučajeva i to je jedna vrlo teška situacija koja ne dopušta da se krene putem izlječenja traume, a onda i nužnog pomirenja. Što se tiče Dare iz Jasenovca, Matija više manje sve rekao. Meni je film bilo jako teško pratiti zato što mislim da je izrazito plošan. Likovi su izrazito plošni. Ne postoji nikakva karakterizacija. I bilo mi ga je zbilja teško pratiti. Mislim da je potrebno napraviti igrani film o Jasenovcu. Mislim da je premisa da se polazi iz iskustva djeteta s obzirom da su djeca stradala u Jasenovcu u velikoj mjeri jako dobra, ali cijeli film je izveden jako loše, gdje se zapravo cijela karakterizacija likova svodi na to da su ustaše izrazito karikirani sadisti. Mislim, kao da su se spustili s nekog planeta takvih bez ikakve kontekstualizacije. Da stripovski. Mislim, oni jesu sadisti. Mislim, ljudi koji su pravljali tim logorima jesu sadisti, ali ne postoji nikakva karakterizacija van toga sa nekim zbilja suludim scenama, erotiziranim, kada oni gledaju to nasilje, mislim, van svake pameti. I onda imamo s druge strane žrtve koje su karakterizirane zapravo isključivo kao žrtve, čime je ono što ja mislim najveća greška tog filma, ne vidim u njemu toliko protuhrvatskog koliko protuustaškog, ali ono što vidim i što je problematično je da gradi taj identitet žrtve Srba, a to je opasna nacionalna mitomanija koja neće pomoći pomirenju, nego koja produbljuje mržnju i sukobe. Petre, ne znam gdje će hrvatski gledatelji pogledati film Quo Vadis Aida. Mogu, postoje razno razni na internetu mogućnosti. Vjerojatno će jednog dana film doći kod nas u kina. A ovaj drugi film, pa zapravo ja preporučam gledateljima da ga čisto informativno pogledaju, s obzirom da je to prvi film o logoru smrti Jasenovcu, pa nek sami zaključe. Kako je tebi bilo, kako si ti doživio u kratkom vremenu pogled takva dva teška filma? Joj, to mi je bilo najteže. I onako sam po principu Mi smo to morali napraviti zbog filma. Da. Mi smo, zbog emisije morali smo pogledati jedan. I još ga na stiku, još ga moraš... dobro, aj, taj dio ću zanemariti. Moramo zbog gledatelja odraditi to. Jednostavno, to je dobra volja moja. Inače, ne bih gledao. Stvarno, ne bih kaki. Ali dobro, ja ne mislim da će to ikada doći u hrvatska kina. Mislim da neće. Sad to, ja se ne slažem da je ovo samo protivustaško. Ovo je protiv hrvatsko. Je snimljeno sada i još Maksa Luburića projiciraju da govori o 2000. Pa neka mi kažu gdje on to stvarno govori. Ispominje od kojeg autoceste. Citat, da vidim kako će. Da vidim stvarno gdje su to našli. To bi volio buduće. Vidjeti. Evo, pozivam redatelja da objavi gdje je pročitao to. Autori filma kažu da su se oni potrudili da sve provjeriti u nekoliko izvora. Dobro. Je li možda baš to problem što oko Jasenovačičke priče na drugi nema? Da, točno doći u drugom. Nisu jasni ti, te brojke nisu jasne. Da. Ali ne, ajde, da ne bude kliše, krenut ću od ovog bosanskog filma. Mislim, nazvat ćemo tako da se niko ne uvredi. Jako je teško napraviti film koji barata, problematizira i općenito opisuje strahote. To je stvarno jako teško. Ja mislim da je najbolje raditi takav film, treba raditi netko tko nije sudjelovao u tome i ko je dovoljno nepristran da ga može napraviti profi. Znači, to mora biti neki teški profesionalac koji mora ozbiljno odraditi stvar. Ja, ako me tu pitate, recimo, ako uzmem u obzir i Schindlerovu listu, ja, i na Schindlerovoj listi imate stvari gdje, po mom mišljenju, nisu do kraja dovoljno dobro odrađene. Ali dobro, to je sad tako. I sama činjenica da ni Schindler nije radio to iz altruističkih razloga, potpuno altruističkih, nego se dogodilo to da... Ali dobro, bez obzira, znači, to je jako teško odraditi takav jedan film. E sad, ova gospođa koja je potpisuje ovaj film,
Ja mislim da je napravila dobar posao. Ja bih se složio s Lanom da je kraj dobar, ali ne iz ovih razloga. Ti spominjala feminizam, dobro, dopuštam ti da ti vidiš tamo feminizam, ja ne vidim, mislim, to je nešto sasvim drugo, ali taj film daje nadu. To je feministički pristup pravdi. Da. Ma može to i muškarac napraviti, nije. Taj film daje tamo... A oprosti, ako je feministički, ne znači da ga nužno radi žena. Pa, to nije podjela između se, okay, muškaraca i žena. To mi je neka doza ideologice i odmah sam alarmiran. Ali dobro, vrati dozvoljam. Se na svoje. Da, misle ja, svoje. Znači, taj kraj je svjetao, nazvaću ga tako. Unutar sve one užasne tragedije koja se dogodila tamo i taj kraj nudi, ja bih rekao ovdje, budućnost. Znači, unatoč svoj... Prvo, bazira se na istinitim događajima. Naravno, neki likovi su izmišljeni radi dramaturgije. Ta priča tog filma se zapravo temelji na... inspirirana je knjigom pod zastavom UN-a Hasana Nuhanovića. Znači, zanemarit ćemo sada ovdje čisto radi razgovora događaje u Srebrenici. On se je dogodio, povjesničari neka odrade svoj posao i političari neka odrade svoj posao. Ovdje umjetnost pokušava stilizirati i prenijeti užasan događaj na način koji će biti gledateljima prihvatljiv. Ja mislim da film koji ova gospođa potpisuje mogu bez problema pogledati i Srbi. Ovdje, znam kad kažemo Hrvati, Srbi, vama tamo to je kliše, to zvuči nabrijano, ali jednostavno moramo sad upotrebiti taj izraz. Mogu ga pogledati. Ja mislim da se tu ne moraju nužno oni osjećati kao nacija oštećeni. Zato jer zna se da zločine rade pojedinci. Nije došao cijeli hrvatski narod u Jasenovac i ne znam napravio nešto tamo. Niti je u Srebrenicu došao cijeli srpski narod i nešto napravio tamo. Znači ovdje taj film nudi tu mogućnost i nudi drugu mogućnost. Ako ćete ga pogledati sa naočalama, a opet ću upotrebiti kliše srpskim, onda znajte da taj Srbin koji se možda danas osjeća jako loše zbog toga što su napravili, onda znajte da je to napravilo veliko srpstvo, a ne neki Jovan Živković. Okay? Osim ako izravno nije izvršio ubojstvo. Tako da ja mislim da taj film je pogodio ravno u centar. I mislim je li to epski film? Sad epski, ne znam, trebalo biti konjanica nekakva koja jaše i mladić sa zastavom Republike Srpske. Ne mislim na taj način. Srpske. Je li to film koji je stvarno vjerodostojan, koji se može, što se tiče ovih prostora, ubrojiti u film možda jedan od najboljih filmova s temom genocida? Ja bih rekao da je dosta vjerodostojan. Mislim, prvo, produkcija je dobra i vi ako čitate na početku vidjet ćete da je tamo jedno 6-7 zemalja sudjelo o tome. Ja vjerujem da je to ona, da, mi grižnja, nismo, nažalost, da, ona grižnja savjesti koji zapadnjaci imaju zbog događaja u Srebrenici. Pa dobro, mi ćemo sada pomoći da se taj film snimi. Moguće je da čak i dobije nagradu. Što bi bila druga nagrada za Bosnu i Hercegovinu u kategoriji najboljih stranog filma. Moguće. Ako će dobiti nagradu i ako će netko redateljici reći da je malo politički motivirano, mislim da možemo na to zanemariti, ali je film dobro odrađen. I glumci su dobri i profesionalno odrađen. Vidi se da su scene prirodne, da tako kažem, nije nešto... Bez patetike, bez ičega suvišnog, dobra karakterizacija filma. Znači, zanatski, to je dobar film. Da, nije recimo promašaj umjetničkom smislu kao što je Četvorored bio, što je zapravo pljuska bila samoj Hrvatskoj. Ali dobro, sad to je tako kako je. Ajmo sada na ovaj drugi film. Prosti, kako ti se čini, još kratko o ovom filmu, kako ti se čini ova situacija što je Jasmila Žbanić uzela da ulogu glavne glumice, koja je zapravo muslimanka, glumi srpska glumica, i da Ratka Mladića glumi srpski glumac? To je upravo... I da su oni pristali. To je dobitak. Ja mislim da je ona baš sada tu pokazala. Samo tu, znači mi... smo svjedoci što se je događalo, nismo izravni, ali svjedoci smo, suvremenici smo i onda smo svjedoci. I znajući takve stvari, znajući da je veliko srpstvo živo i da jednostavno će uvijek biti živo, sve dok ga političari u Beogradu održavaju, ne smijemo biti naivni da se ovo u budućnosti možda neće ponoviti. Uvijek moramo biti na oprezu, ali to ćemo doći na drugu temu. A redatelj Dare iz Jasenovca, Predrag Antonijević, se požalio u jednom intervju, mislim za neki naš medij, da mu je žao što niko iz Hrvatske, on je nudio našim glumcima, nije ih pristao glumiti. Valjda je zamislio da ove zločince jasenovačke glume naši glumci. Pa mislim, mogu, kad su ljudi vidjeli scenarij... Pa ne mogu glumiti u pamfletu, razumijete? Znači, sad idemo na taj drugi film. O čem je, recimo, koji je njegov glavni problem? Njegov glavni problem je otvorena želja da
zapravo crni Hrvati i Hrvatsku. O čem se radi? To je film i produkcijski jako dobar. Nema, gluma je dobra, nema, to je drugo što su likovi plošno prezentirani. Tehnički je dobar, ne možemo ništa tu posebno sad zanemariti. Ali to on je pun klišeja. Prvi kliše je onaj natpis izvan konteksta. Pa to je njegov kontekst, koliko god bio mali, to je njegov kontekst. Dakle, svuda su postojali logori, ali pa i sad samo Hrvati su imali takav koji istrebljivao Srbe i samo Hrvati su imali takav logor koji nije bio pod upravom Njemaca. Znači, logori koji su bili u Srbiji, budući da su bili pod upravom Njemaca, to možemo to izbrisati iz povijesti. Doćemo na drugu temu. U tome. A druga stvar koja je isto kliše, on je recimo pokrao po mom mišljenju tamo Sergea Leonea, po kojem u duši. Sergea Leone je u onoj sceni gdje oni... To ćemo doći još na Lordana. Jedan nesnimljeni film, da. Radi se o filmu Djeca Kozare koji nikad nije snimljen. Na Lordana ćemo doći. Fabula je slična. Motiv iz holokausta, židovski svirači koji sviraju dok se pale plinske komore. Dakle, to je stvaran fenomen presađen u ovom slučaju. Dobro, ali taj, meni je najviše odmah došlo u pameti Dobar loš zao i Leone scena gdje Angel Eyes tamo se za onim snagatorom prebija Blondie, zaboravio sam sad kako se zvao liko Eddie Valah glumio, a ovi južnjaci sviraju da se sjeverni ranjeni pukovnik da ne čuje da ih ove mlati. Znači, on je, to, prvo je to. Druga stvar, što se vidi da je loš redatelj. Onda ima tu drugih klišeja, recimo kliše sa časnom sestrom. To se vidi da on nikada u životu niti je vidio, niti je razgovarao s časnom sestrom. To je nikada. A sad što je tu loše? U prvoj sceni sa onom glazbom je jako loše zato da se tu ciljano ide zato da prosječni srpski gledatelj, budući da je to njihov melos, prirodni melos, on će reagirati prirodno na tom melosu. A iza tog melosa stoji makljaža za koju ne znamo da li se na taj način stvarno dogodila sa onim noževima, sa ne znam čime. I čovjek koji će gledati to automatski će povezivati Hrvata koji samo kolja, ne znam ništa drugo raditi sa tim melosom. Znači, to je smišljeno. To je prva stvar koja je smišljena. Druga stvar... Ako mogu samo jednu kratku digresiju. Da. Ovo što si rekao, makljaža s tim noževima, zapravo ti najslikovitiji elementi narativa o Jasenovcu, bilo u filmu, bilo izvan filma, obično su izmišljotina. Recimo, Igor Vukić je pokazao kako taj nož, navodno specijaliziran za ubijanje srpskih zarobljenika, je zapravo poljoprivredno oruđe austro-ugarskog podrijetla rašireno u Srednjoj Europi, nepogodno za usmrćivanje ljudskih bića. Onda imali smo onu legendu o staklenci ljudskih očiju na stolu Ante Pavelića, to je... Ne, od Luburića. Dakle, ili Luburić je to poslao, ne znam, Paveliću, možda i postoji više različitih usmenih predaja o tome. Ali znamo da su se usmrćivali sa sjekirama, noževima i ne isključivo. Zasigurno su se masakrirali na najgrozniji način, ali evo ovo konkretno sa očima je primjerice plod... Nema u filmu, rekao sam. Kako u filmu, tako i izvan. Da, ali u filmu, sva ta mjesta su u filmu. Htio sam samo reći kako su raznovrsni praizvori iz kojih se crpe takve slikovite, kratke, sažete, pamtljivi ti fenomeni poput tih očiju. To je recimo plod književne fantazije Curcia Malapartea, dakle čovjeka koji je o tome pisao i kasnije priznao da je to plod njegove umjetničke fantazije. Onda ima dalje kliše, ono sa časom se. Znači ovako sada. Prvo jednu stvar koja je recimo srpski gledatelj koji će mu biti očita, ono po definiciji očita. Zašto? Znači, vi imate redovnice, u zapadnoj crkvi imate monahinje u istočnoj crkvi. To nije potpuna analogija. Zato su one sesilne i potpuno vezane, nemaju apostolate koje se tiču svijeta. Jedino što rade na istoku monahinje su da mole u samostanu za sebe i za spas svijeta. Dok zapadna redovnica, ona ima apostolate, ona će izaći u svijet, u bolnici će pomagati, podučavati i tako dalje. Tako da ona automatski će povezati to sa časnim sestrama koje može vidjeti po Beogradu, ne znam gdje, po Subotici. Aha, evo ih. To je dalje nastava klišeja. Da, ta časna sestra je apsolutno morbidno i grozno prikazana. A to je, znači, ne, to je Marsovac među Venerijancima. To je Marsovac, a onda imamo i na kraju scena gdje ovaj nesretnik u Savi pokaže križ. Znači, križ je klasičan prikaz kako bi istočna crkva prikazala. Premda samo da ljudi znaju, takav križ imaju i zapadne crkve. Znači, to je križ u kojoj su trojstvo je naznačeno, pa na krajima vidite one ovako kao male cveteke. Ne? Zapadna crkva će imati jednostavniji križ bez to. Rusi imaju još drugačije, prikazuju tako dalje. Znači, to je isto, pokazuje odmah identifikacija mi Srbi i oni Hrvati koji su nas hvali. I još na kraju zadnje kliše... U Americi nije dobro prošao. Ne, zadnje kliše, citat iz Evanđelja.
taj kliše je znači, potopio sve što je on do sada. Je li taj film zapravo rađen samo za građane Srbije, kojih je navodno 2,65 milijuna ljudi već vidjelo taj film? Je li je prikazan u udarnom terminu na radioteleviziji Srbije subotom na večer? Doćemo to na drugu pa, temu. Taj film je rađen, da, rađen je kao propaganda. A dobro, inakodno se filmovi financiraju od države. Prikazivanje. Kao propaganda, ali to možemo na drugoj temi. To je rađen je film isključivo kao pamflet i propaganda. Ovaj, zašto? Ponovio sam, rekao sam ono sa Maksom Ludvićem koji spominje 2000. godinu. Znači, odmah automatski se povezuje s modernom hrvatskom državom. Dakle, to ne treba postojati. Hrvatska moderna država. I Hrvati plan ne da ćemo imati autoceste. Da ćemo imati autoceste ove koje danas imamo. Znači, već po njima su bile u NDH. A, da, to još a kome ovo šteti? Samo da to kažem. Pa šteti Srbima, zato u Srbiji žive u Hrvatskoj, aj pustimo Hrvate koji žive u Srbiji. Tamo oni će biti kuš, neće ni morat će biti kuš. Valjda će i prikazuje vječnu frustraciju velikom Aleksandra Vučića da, s našim autocestom. Na velikom, ovaj. Ali znači, to automatski to šteti sada Srbima koji žive u Hrvatskoj. Ja to fakat ne vidim kako su tako plikovi. Dobro, imaš li još nešto? Šteti nam svima. Marijana, dobro, to je jasno, svoji dojmovi. Pravo si. Pa ajde, sad smo ušli u daru, pa ću krenuti nastavi od toga. Dakle, mislim da je bitno vidjeti kako su ovi filmovi financirani, jer film je jedna od skupljih i složenijih umjetnosti i ovisi o financijama. Mislim da sam film, slušala sam hrvatske povjesničare, nema nekih izrazitih povijesnih krivotvorina. Najveća je krivotvorina to da su u logoru djelovale časne sestre, one nisu unutar samog logora bile sa djecom. Što se tiče potresnosti scena, pa mislim i u većini filmova o holokaustu ima brutalne scena. Zvjerstva i gore od onih su se događali. Taj povijesni lik Fras Otone kojeg je Stepinac predlagao da se ekskomunicira iz crkve je još zapravo i nije toliko sadistički opisan koliko povijesno znamo da je bio. Ali koliko god bilo ima par sadističkih scena. Meni je najproblematičnija tad je to erotizirano gdje istovremeno Dinko Šakić spolno opće sa svojom ženom u autu. Ona je prikazana još gora od svih. Ne znam kako ona žene povijesno bili. Žene su posebno zlotvorice. Da, kao žena je prikazana. Dakle, ona je gora žena Dinka Šakića koja je jedna od najodgovornijih osoba za to. Dok gledaju kako se ovi življavaju i zabavljaju življavanjem. To da su njemački SS-ovci povraćali nekad kad su došli tu, povraćali su neki od Njemaca i zapovjednika toga i kad su vidjeli vlastite logore. Ali ja bih rekla kad smo gledali par sekundi dokumentarnog materijala dnevnika Dane Budisavljević, snimke te djece u bolnici je puno, puno potresnije od ovog filma. Gdje se krije ideolog? A pojavljivanje Dijane Budisavljević ovako navrat na nos odjednom u filmu? Dobro, on je to morao ubaciti zbog filma koje je moderna Dijana snimila. Da je neko radio da je djecu izbavljaju iz logora i to im se uklapalo u scenarij. Drugačije nije moglo. Sasvim je nevjerojatna. Film ruši bilo kakvu umjetničku, ne bilo kakvu, ajde, ne mogu reći da je baš smeće film. Film je osrednji, ja bih rekla, umjetnički, ali dosta ga narušavaju ti trivialni elementi, nemoguće slučajnosti, tako kao ta djevojčica Dara na kraju trči za autobusom, oni pucaju na nju, uspjeva skočiti autobus, što je sasvim nemoguće. Dakle, i ono što ja ne volim u filmu, što je jako tendencijozno, je to kad se ideologija stavi u dječja usta na samom početku, zašto oni nas vode, zato što su Srbi, kako znaju da su Srbi, zato što se drugačije krstimo. Mislim, uopće to nije bila logika, koliko god bolesna logika bila. Jest, ljudi su odvođeni zbog etničkog porijekla. Postojala je taj bolestan plan prekrštavanja Srba. Ali su ljudi odvođeni zato što su pripadali po ustašama krivoj ideologiji, zato što su bili komunisti. Ja sam prije filma čitala, se ne spominju partizani, čak se spominju da su ženama se prebacuju da su im dio muževa u partizanima. I to forsiranje pravoslavlja kao nekog tog politiziranog nacionalističkog pravoslavlja kao nekog puta izbavljenja u vidu tog krsta u pravoslavnog, tako ga nazivam, u film je više ko radio drama sa slikom. Rukama oca.
I na kraju sa tim citatom iz Evanđelja, naravno, nemam ništa protiv Evanđelja, ali tu je, a zapravo, mislim, Jasenovac su oslobodili partizani, to je mit da nisu, da su mogli ranije. Mislim, stvari su i klišeja je previše sad i to da je otac baš od, ne znam, toliko tisuća ubijenih ljudi vidio svoje dijete, svoju ženu. To je toliko pretjerani kliše. Mislim, ustaše realno jesu bile bandije, sadisti i kriminalci i puno takve stvari se realno dogodilo, trebamo reći. Ja ne bih rekla da je film krivotvorina, a film još više čini tendenciozno. Meni film ne bi bio toliko sumnjiv da nema ovog nastavka. Film je kasnije snimljena serija gdje se to stvarno doista povezuje sa situacijom u Hrvatskoj. Dakle, Dana, njezin brat su u Oluji na suprotnim stranama. Na kraju, mislim, znamo koje je pokroviteljstvo, kako je film prezentiran. Nije prezentiran da ide prvo u kina ili da se plaća preko interneta da se gleda, nego je dan na javnoj televiziji. I istaknuto je isključivo stradanje Srba. Dakle, mislim, Hrvati bi ga trebali pogledati i trebali bi znati da su stvarno ti horori postojali. I naravno, i nigdje, to je jedna stvar koju treba priznati u filmu, nigdje nema temitomanije brojeva, ne spominju se brojke i ne krive se svi Hrvati. Tamo imamo ženu koja spašava jedno srpsko dijete, dakle, okrivljuju se ustaše. Ustaše su opisani, prikazani kao monstrume, ali realno dosta njih stvarno bilo sadističkih monstruma tamo. Što se tiče Quo Vadisa Ida, ja nisam toliko oduševljena filmom, iako nije loš film. I tu ima tih trivialnih, nevjerojatnih momenata gdje Aida na kraju susreće krvnika vlastite djece. On je baš oselio u njezin stan, susreće ga. Ali to je u Srebrenici. Mislim, nije Srebrenica, nije Srebrenica. Znam da u Srebrenici žive i krvnici. Vukovar, naravno i Vukovaru. I na drugim mjestima, da sad nekoga ne uvrijedimo, ali to mi je malo isforsirano. Mislim da su čak plave kacige prikazane i dosta nježno s obzirom na i nemar i to da su bili na ljetovanju i to da su oni sudjelovali i u lancima prostitucije i u, dakle, ako govorimo o feminističkoj perspektivi, i u mnogim ružnim stvarima. Što se tiče, dakle, film je dosta povijesno vjerodostojan. Oni govore Mladićevi u autobusima. To je zapravo kompilacija njegovih govora koji su bili gotovo isti. Čak njegovo obraćanje vozaču da zašuti je stvar na snimkama. Da se meni osobno ne sviđa baš. Mislim da je teško glumiti Mladića. Meni se najmanje sviđa. Kad kaže ja vas spašavam i poklanjam vam život. Kako odglumljen. Dobro su glumca odabrali. Da, ali onaj tu glumac je na tu bahatost švicarske djece. Taj cinizam je povijesno realan i prikazan je. A što se tiče, dakle, film je raden prema knjizi prevoditelja koji je stvarno radio u UN-u i koji ima nešto kompleksniju priču i sasvim je, nije to iznevjeravanje povijesti što je scenografkinja, redateljica to izmijenila. Dakle, to je knjiga pod zastavom UN-a. A to što je produkcija 6 zemalja i produkcija Jasmine Lešbanić i njezinog supruga, rekla bih da je film ima ideološku komponentu, ali ja to ne mislim da je to pejorativno. Mislim da u ovakvim filmovima ne možete pobjeći od ideologije i da je ideologija čak jača od umjetnosti, ali to ćemo u drugom temi. Ali to što je produkcija 6 zemalja, evropskih zemalja, mislim da je priča ideološki prilagođena nekim vrijednostima i time da bude probavljiva i pristupačna zapadnjačkoj publici, a opet mislim da zapadnjačka publika je manje upoznata s kontekstom i da će neke stvari promaći, ali naravno ne možete sve nagurati u 2 sata filma i povijesni kontekst i način i da je Srebrenica bila bombardirana prije samog ulaska u grad. A to se i kako vidi su, se pa po ne, ruševinama. Mislim, izgleda dosta mirno, osim što se ta strepnja je u zraku,
ali dosta ne vide se neke bombe ili ne. Ne, ali se vide razrušeni stambeni objekti. I spominju se da rat traje već 4 godine i on vodio je dnevnik, prevoditeljičin muž, dnevnik ratni. Ako mogu samo kratko, ovaj nesretni ubilački Franjevac Filipović Majstorović je zapravo još 42. izopćen iz katoličke crkve. Da, Stepinac se založio da se on izopće. A upravo u tretmanu Stepinca u filmu vidi se ta manipulativno proširenje, dakle kolektivne krivnje na sav hrvatski narod. Dakle, u jednom trenutku srpska djeca preodgaja ih redovnica i u toj prostoriji su jedna do druge slike Ante Pavelića i Alojzija Stepinca, dakle što nedojbeno nije bilo tako. Ali time se demonizira crkva, Jasenovcu, više nije cijeli narod. Mislim, tamo je žena spašava djete. Time se krivnja izmješta iz uskog konteksta ustaškog pokreta i proširuje se primjerice na Stepinca, koji bi upravo iz srpske perspektive, budući da je osobno zaslužan za spas više stotina, ako ne više tisuća srpskih života, dakle, on bi trebao biti slavljen kao srpski spasitelj u nezavisnoj državi Hrvatskoj, a ne demoniziran i pretvaran u nekakvog, riječima Aleksandra Vulina, ustaškog vikara. Ja se slažem da on ne bi trebao biti demoniziran i da je tamo povezano, da je isforsirana ta neka sukob pravoslavlje katoličanstvo i da je crkva prikazana negativnije nego jer je crkva nije imala jedinstvenu ulogu. Bilo je i svećenika među partizanima, bilo je oni koji su sudjelovali u zločinima. Istina je da je fra Sotona izopćen, istina je da je Stepinac surađivao s Danom Budisavljević koja je izvlačila djecu iz logora. Ali ne bih rekla da se time demonizira čitav hrvatski narod. Jer niti se pretjeruje s brojem žrtava. Kasnije je problematičan ovaj nastavak u serijima. I prikazane su žene koje gledaju u polju te druge žene koje s djecom odvode u logore. I vidi se empatija, vidi se ova jedna spašava to dijete. I naravno ta djeca su na kraju udobljena u hrvatske obitelji. Ne bih rekla da se demoniziraju svi Hrvati, ali da se nekad neopravdano, dakle, uvlači cijela crkva kao zlo. Moja teza je da se implicitno širi samo s ustaškog pokreta ta kolektivna krivnja i na Hrvate, što se naznačuje upravo uvođenjem Stepinca kao neke subliminalne vizualne poruke potencijalnog krivca. Pa on je predstavnik svih Hrvata. Ali mi moramo biti svjesni da to je važan moment. Zato što katoličanstvo je u velikoj mjeri dio identiteta Hrvata, kako mi možemo raspravljati, ali Hrvati se većinski identificiraju kao katolici, dok se Srbi većinski identificiraju kao pravoslavci. To je onaj moment koji si ti rekla i Petar je spomenuo, on cijelo vrijeme drži taj pravoslavni krst. Ma ne postoji koji maltene, naravno da ne postoji, ali ajmo tako reći simbolizira. Da, u ovom slučaju da. I ovoga koji spašava, s druge strane je portretirana katoličanstvo kroz likove časne sestre fra Sotonske. I što ste rekli, dakle, isključivo demoniziranje, čime se zapravo stvara taj jedan naboj koji truje, neću reći desetljećima, stoljećima već ali ove prostore. Ali Dana Budisavljević je bila katolkinja. Dijana Budisavljević, pardon, pobrkala sam s redateljicom. Iako nisu u rodu. I žene koje spašavaju djecu su vjerovatno katolkinje, ali također treba istaknuti. Ali to nije portretirano. Ali loše je i ovakvi filmovi i narativ kada se mislim, ja sam protiv toga da se izjednačavaju nacija i vjera, a ovakvim filmovima se to radi. Upravo radi i zanemaruju se recimo partizani kojih je dobar dio je bio katolika. Dobro, mislim da sam izvan crkve. Zanemaruje se pravo, mislim da je nacija sekularni projekt i pravo ljudi koji ne pripadaju određenim crkvama da budu ravnopravni. Ali to je upravo u službi te ideologizacije i mitomanije. Da. I samo još da spomenem lik Dijane Budisavljević, koji je isto izrazito plošanu priču. Pa ona samo je ubačena, pojavio, pala je s Marsa. Samo od nje se zapravo služi kao Deus ex machina za spas znači, dare. Da bi ljudi znali ko je ona, srpski gledatelji morali su prije gledati film Naš Hrvatski. Ali kada govorim o tom problemu, mislim da je Dana Budisavljević napravila puno bolji posao, što je Marijana rekla, uz puno ružnije scene, puno brutalnije scene koje su arhivske snimke. Dokumentalne. Je puno zapravo bolje prikazala cijelu stvar. I samo bi Petru rekla,
ovo što sam ja feministički interpretirala, to ne znači da ide feministički lik, a idu boli lijevo uho pa za dobro, feminizmo. Evo, ja, to je moje mišljenje. To je samo način na koji ja feministički mogu čitati. Dobro, samo jedna. Senovca nije nastala u vakumu film, nego u kulturi koja perpetuira dakle, mitologiju o 700.000 žrtava i o Stepincu kao nekoga čija uloga je negativna u kontekstu spašavanja ili nespašavanja Srba u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Dobro, mi sad prelazimo na nastavak ove teme. Nakon kratke pauze, kulturna politika i trauma sjećanja. Odmah nastavljamo na ovo što smo čuli do sada. Dakle, Lana, filmovi ovakvog tipa kojima je tema genocid i holokaust su očito potrebni ako se i dobro da se rade, ako se poštuju sve povijesne i nekakve druge stvari u njima. I sad, informacija od prije par dana, zapravo 17. ožujka, HAVC i Ministarstvo hrvatskih branitelja su napokon raspisali javni poziv za sufinanciranje filma o Domovinskom ratu. Pa s obzirom da svi, da mi nemamo zapravo još neki veliki pravi, ovakvog tipa veliki film kao što je ovaj Quo Vadis Aida, možemo li... Koje je nasljeđe zapravo i koja je važnost takvih filmova za buduće generacije i općenito za političku kulturu? Pa film ima izrazitu moć. On kao medij u svojoj umjetničkoj formi igranog filma može dovesti do katarze, ići ka ozdravljenju, pomirenju, učiniti da se pitamo neke stvari i nakon što pogledamo film da kažemo ne ponovilo se ako se nažalost svakodnevno takve strahote ponavljaju. Genocid dakle, se stalno ponavlja zapravo. Danas se događa u nekom drugom dijelu svijeta, pa na evo, našem prostoru. 1995. Srebrenica, Vukovar. A ne samo, to je prošlost. Mi danas doživljavamo takve situacije, samo ne na našem prostoru, pa nas onda ne dira toliko. Da, što je kao čudo za Europu. Bojim se da nažalost ne učimo puno i zato su takvi filmovi zapravo potrebni kao neki oblik suočavanja s prošlošću i učitelja. Međutim, takvi filmovi isto mogu biti alat ogromne manipulacije, manipulacije sjećanja, manipulacije i zapravo perpetuacije različite mitomanije koja produbljuje mržnju, izaziva nove sukobe i nova nasilja. I to je ono što je izrazito opasno. I to je, baš kao što je film taj medij, film koristi zapravo sjećanje. I ono čime se mi zapravo bavimo kroz ove priče jesu ta nekakva sjećanja. I sjećanjima je dosta lagano manipulirati. Zato što je veći vremenski odmak, veća je vjerovatnost da ćemo nešto krivo zapamtiti ili povećati krivdu počinitelja nasilja ili relativizirati. Uglavnom, sjećanje nije nešto što je kao takvo činjenica. Ono je podložno manipulaciji. Tu leži jako velika opasnost. Ono što je posebno problematično na našim područjima, tu mislim i na Hrvatsku, i na Srbiju, i na Bosnu i Hercegovinu, na zapravo sve zemlje bivše Jugoslavije, je kad se na stradanjima ljudi, na žrtvama ratova, grade politike nacionalizma i šovinizma, produbljujući rane stradanja i produbljujući zapravo mržnje i netrpeljivosti. Mi se, namjesto da se bavimo pitanjima tko je ubijen, tko ga je ubio i tko je to zapovjedio, i da tu istražimo činjenice, jer na taj način žrtva može dobiti svoju reparaciju, pravdu, što je prvi osnovni preduvjet da bi se krenulo u izlječenje i na kraju krajeva prijeko potrebno pomirenje. Namjesto da se pitamo ta pitanja i suočimo s tim pitanjima, mi se pitamo cijelo vrijeme, gradimo priču na tome tko je prvi počeo, tko je više pobio i tko je veća žrtva, čime se zapravo grade različite nacionalne mitomanije. I to su zapravo pitanja koje ne vode nikakvom povjerenju, već kao što sam rekla, produbljuju
mržnju i nasilje. I to je način na koji se sjećanje ne koristi kao alat ozdravljenja, već alat daljnjih sukoba, što je izrazito opasno i što nas zapravo dovodi u ovu situaciju da ne možemo doći do izlječenja i ne možemo doći do pomirenja. I tu se puno više razmišlja o političkim agendama, gdje takva zapravo nacionalistička mitomanija služi određenim akterima da ostanu na političkoj poziciji moći, a najmanje se zapravo razmišlja o žrtvama koje trebaju svoju pravdu, koje trebaju svoju reparaciju. Žene, muškarci, ljudi koji su izgubili svoje najbliže u ratovima, u ovim strahotama koje su se desile, trebaju znati gdje su pokopani, a njihovi bližnji, treba imati mogućnost pokopati ih. Treba se suditi ljudima koji su ubijali te ljude da bi se došlo dobro, do pravde. Spomenula. I da bi onda, samo da završim, da bi se moglo krenuti u pomirenju i da bi se onda to sjećanje moglo otpustiti kao ne nešto što će graditi naš kolektivni identitet žrtve, nego kao nešto što je dio našeg iskustva, ali što možemo prevazići. Petre, je li bi možda zapravo bilo onda odlično da se jednom napokon utvrdi oko što se tiče jasenovačkih brojki i žrtava, da se napokon utvrdi koliko je tamo stradalo ljudi u Jasenovcu i oko njega? Jer kad vi odete na Wikipediju, na primjer, koja nije neki pouzdani izvor, ali ljudi danas se tamo koriste nju kao sredstvo informiranja, tamo možete vidjeti da imate podatke da je od par tisuća do pola milijuna i čak 800 tisuća žrtava u Jasenovcu. Pa to neki koriste, neki to koriste u svojim izlaganjima. Ne, na Wikipediji vam jasno stoji da je mitomanija bila 700 tisuća, da se odmah nakon rata tako govorilo, ali da su ne, više različitih evo, istraživanja. Imam od 80 do 100 tisuća je danas konsenzusom dobro prihvaćeno. Ovako. Ok, a da li, može li se to nekako povijesno, ne znam je li to revizija nekakva ili nešto, utvrditi da se jednom recimo ta povijesna stvar riješi? Ja sam to rekao kad smo razgovarali povodom onog povjerenstva koje je vlada formirala. Ja sam tada rekao da ja mislim da bi bilo najbolje već kad o tome pričamo, da se tamo sve iskopa do zadnje mrvice uz nekakvo kao znanstveni projekt, uz nekakvu međunarodnu znanstvenu ekipu Izraelaca i već kogod još treba tamo doći, naravno uz vodstvo, pod vodstvom Hrvatske, i da onda točno se utvrdi sve. Druga stvar koja se treba utvrditi je ovaj spisak za kojeg vidim da ga osporavaju. Ajde, lako je to što ga osporava recimo gospodin Vukić koji nije profesionalni znanstvenik. Možemo tu imati određenu zapreku. Ono što je dobro kod njega je to što on ima popise dokumentacije koje je osobno gledao, pa to ne bi bilo loše u nekom trenutku u nekakvom PDF-u negdje biti dostupno, pa onda neka povjesničar i profesionalni kaže svoje. Međutim, prije jedno mjesec dana je izašao jedan članak od gospodina Nikole Banića i gospodina Nevena Elezovića. Ovaj gospodin Elezović to je redoviti profesor na zagrebačkom FER-u. A ovaj gospodin Banić, on radi u privatnoj tvrtki za razvoj softvera, vjerojatno on je. IT. Gideon Brothers se to zove. IT sektor. E sad, ja sam to dobio i ja sam razgovarao s tim ljudima mailom ovako. Došlo je do mene. Dopisivao sam. Da, mislim, oni su na njihov. Njihova strana je napravila inicijaciju. I ja sam pogledao taj rad. Ja nisam matematičar, niti sam statističar, o tome neću ništa govoriti. To ostavljam profesionalcima. Međutim, ono što mogu reći je da taj rad objavljen u ozbiljnom časopisu koji jedan i koji lista i VOS i Skopus. To profesionalcima u znanosti znači nešto. E sad, ono što sam zatražio da mi oni kažu, jel tu nema nikakvih zaključaka u smislu povijesnih. Oni odrađuju jednu matematičku metodu koja traži pogreške u histogramima. I usporedili su jako puno popisa nekakvih ljudi koji su negdje stradali. 7000 popisa žrtava različitih logora iz Drugog svjetskog rata. Ne, ja ne bih da se ovo pretvorio u dnevnu politiku. Ovo treba ostati potpuno, apsolutno u okvirima, u okrilju znanosti. Ni u kom slučaju to ne smije ići po nekakvim portalima, nekakvim sumnjivim emisijama gdje se lobira i ne znam što. To mora ostati u formatu znanosti ako želimo doći do nečega istinitog, do nečega ozbiljnog. Ne? E sad, ja sam ga izravno pitao
je, s obzirom da ja ne vidim ovde, jel oni ne idu u tom smjeru da daju bilo kakve povijesne zaključke. Oni samo prezentiraju svoju metodologiju i onda je testiraju na popisu iz Jasenovca. I oni kažu to je ono što mi vidimo. Ali to su te nove znanstvene metode da. Koje danas postoje. I to je ovo što nam pokazuje popis iz Jasenovca i on strši. I oni kažu da je takav popis. Evo, to mi je doslovna rečenica koju sam na mailu dobio. Ispričavam se što ću je pročitati, ali mislim da mogu sad pročitati, ne? Kaže ova, jedan od autora, kaže ovako, pouka ovog rada jest da je službeni popis jasenovačkih žrtava duboko kompromitiran do mjere da ne postoji nikakva vjerojatnost da je on istinit. Ja ne ulazim u priču, ali istinit ili nije istinit. To prepustam povjesničarima. Ovdje je važno da mi sada imamo jedan korak iznad vladinog povjerenstva, iznad, daleko iznad gospodina Vukića, jer on kao neprofesionalac može negdje izabrazditi. To neću uzimati u obzir. Ono što je vrijedno kod njega, rekao sam, taj popis dokumenata koje on skupio, to onda povjesničar treba odraditi. Ovdje imamo sada profesionalce koji se uopće ne bave povješću. Uopće se ne bave. Jedan je kompjuteraš, stručnjak za računala, softvere, a drugi je čovjek koji radi na Zagrebačkom FER-u. I oni su ponudili metodu koja dovodi u pitanje ovaj popis. Sad su na redu političari. Ja dalje o ovome ništa više neću reći. Mogu reći se nadovezati na ovo što je tema, ovo sada ova druga tema, a to je sljedeća stvar. Koja bi trebala biti kulturna politika Hrvatske u ovakvim pitanjima. Nije Srbija trebala snimiti Daru iz Jasenovca, već Hrvatska. Ali jedan izdržani film, jedan film koji će krenuti od čovjeka i koji će ispričati ljudsku priču. I tada bismo mi njima zatvorili usta, politička usta, da me neko ne protumači pogrešno, za sva vremena. Svi će pričati o Dari da je ovakav i onakav film, ali pa film ostaje. I ja tu prebacujem, znači ja tu okrivljujem, možda će se zanimati, dobro, ja tu okrivljujem nekakvu službenu hrvatsku kulturnu politiku. Sad sam sigurno nekog uvredio, nekog ministra. Nadam se da nisam ministricu, ja ju poznam osobno, ali bilo je više ministara. Ne? Pa zato sam spomenula ovaj javni poziv mi Havca i ministarstva. Da, znači, sad, gdje bi ja krenuo? Ja, okay, gledaj, trebamo pazite dobar ljudi. Scenarij. Evo, ono što ja mogu reći, ja recimo, čak ako uzmemo i makedonsku nekakvu kinematografiju, vidjet ćete da ima nekakvih pokušaja da se nešto tamo u tom smjeru napravi. Koliko uspješno, drugo je pitanje. A recimo ako uzmemo Bugarsku, oni imaju izvrsne filmove o njihovim carevima. Imaju, drugo je pitanje što u Hrvatskoj su nepoznati. Tamo ima pornografije, da. Nasilja, dobro, to, da, ne, ovi moderni filmovi, da, da. Svega, mislim, ima i dobrih istina, filmova, da, a ima i tih antiturskih koji su toliko ekstremno crno-bijeli. Točno, ali imaju neku kulturnu politiku koja ide u tom smjeru. Ali sada, recimo, pazite, ja nisam Hrvat, ali mene čudi zašto Hrvatska nikad nije snimila film recimo o Stjepanu Radiću. Pa vi imate tamo fenomenalnu scenografiju. Puniša Račić ga ustrijeli usred Beogradske skupštine. Povijesnu seriju. Znači, onda on podliježe smrtonosnim ranama. Vodi cijeli hrvatski, pa ako ništa, cijeli narod ne je seljački put. Ali su Srbi snimili s takvu sličnu seriju. Ne, gubio je on od Pavelića na izborima u Zagrebu, ali bez obzira na to, vodi jedan ozbiljan dio hrvatskog puka, ne? Zašto hrvatska kinematografija ne snimi to? Zašto hrvatska kinematografija ne pokuša napraviti neki film recimo o Anti Starčeviću ili nečemu takvom? I na koncu konca, pa neka proba snimiti film o Titu, ali da bude realističan. Pa zašto nemamo da idemo film? Vidjeti gdje su hrvatski politički cajtnoti da ih obradimo s pozicije čovjeka? Matija, ali došlo vrijeme da Hrvatska napravi neki film o Vukovaru? Imamo toliko priča, nevjerojatnih. To vrijeme je bilo, je Vukovar se vraća kući 90-ih. Ove godine bi trebao, čini mi se, biti objavljen film. Ali to je film o izbjeglištvu. Sada će biti film Šesti autobus Eduarda Galića. Ove godine bi trebao izaći o padu Vukovara. Pa ćemo vidjeti kakve je kakvoće. Vjerojatno će biti znatno bliži dijelu Jasmine Vežbanić. A što misliš o ovom raspisanom javnom pozivu Havca i ministarstva Vrata? Ne da smo sada sazreli za to, nego uvijek ima jednake potrebe za zdravom ravnotežom između filmova koji progovaraju iz različitih vrijednosnih i ideoloških perspektiva o nacionalnoj prošlosti, kao i onih koji se time uopće ne bave. Petar pita zašto se to do sada nije snimilo u Hrvatskoj. Ma meni je jasno to, ali pitanje je bilo retoričko. Zato što ja ću ipak pokušati odgovoriti na retoričko pitanje. S jedne strane, zato što nema političke volje da se uopće ni na razini historiografije, dakle, zauzimanja ideološkog stajališta, pa onda samim time i prelijevanja tih ideja u neke kulturne sfere, da se raščiste neke sporne ili odveć mitologizirane točke iz hrvatske povijesti. S druge strane, zato što hrvatske filmske i neumjetničke kulturne elite često vjeruju kako će veći uspjeh, primjerice na festivalima u inozemstvu, postići ako nastave perpetuirati onu figuru koja se razvila u zadnjih 20 godina hrvatske kulture i kinematografije,
a to je branitelj kao zlostavljač, kao alkoholičar, kao PTSD-evac, kao nasilnik, kao propala egzistencija. I eventualno ukazivati na neke zločine hrvatske vojske u Domovinskom ratu, a izbjegavati onu žrtvoslovnu poetiku, iako za nju imaju itekako dobrih povijesnih utemeljenja. Marijana? Pa meni je bilo ružno ovo što je Petar rekao da bi smo mi trebali snimiti, da bi Hrvatska trebala snimiti ili Hrvati film da bi o Jasenovcu, da bi Srbima zatvorili usta ili srpskoj politici. Politička razumijem, razumijem razliku između politike. Ja ne mislim da bi to trebao biti motiv, nego motiv bi trebalo biti pošten odnos prema vlastitoj prošlosti. Nije to motiv. Hrvati što najbolje što mogu napraviti u vezi odnosa prema ustaškom režimu je da nedvosmisleno osude taj režim i distanciraju se od njega bez ikakve koketerije, bez ikakvog žmirenja, bez ikakvog uvlačenja u suvremeni diskurs tih elemenata, namigivanja, toleriranja ustaških pozdrava i sličnih stvari. To treba, mislim, kad je riječ o zločinima, ljudima koji se identificiraju sa žrtvama jer pripadaju istoj naciji, imaju potrebu govoriti o vlastitim žrtvama, a manje imaju potrebu suočiti se sa vlastitim zločinom. Ja mislim da je put prvo suočiti se sa vlastitim... Mislim, nikad, ja ne mislim da je kolektiv niti jedan Slažem kriv. Se. Niko ne može biti kriv jer je pripadnik jedne nacije. Ono što ako se identificiramo s određenom nacijom, mislim da imamo tu dužnost da se odredimo prema... Ako se već hoćemo, ne moramo se identificirati. Čovjek može biti anacionalan. Dakle, ako se identificiramo s određenom nacijom, onda imamo obavezu da se odredimo prema povijesti te nacije, da se negativno odredimo prema onima koji su radili zločine. Ni u jednoj naciji nisu svi radili zločine, niti su svi Njemci nacisti, niti bili, niti su Hrvati i Ustaše. Da se jednostavno distanciramo od toga i da pokažemo suosjećanje sa žrtvama. Isto onda možemo tražiti suosjećanje za vlastite žrtve i kažnjavanje ili makar ako je previše vremena prošlo, ako nema počinitelja, da se makar moralno osudi i da se da neka satisfakcija žrtvama. E sad, što se tiče umjetnosti, uvijek je pitanje gdje je granica između angažirane umjetnosti i propagande, a što je tema vruća, što je bliža današnjim identitetima. Drugi svjetski rat nije toliko blizu, a u Hrvatskoj je vruć jer je blizak sa suvremenim identitetskim projektima. Tu smo više na tragu toga da upadnemo u propagandu. Po meni bi razlika između propagande i kvalitetne angažirane umjetnosti bila ta, s jedne strane, kod propagande riječ o direktnoj, vulgarnoj, pragmatičnoj ideološkoj svrsi, a kod umjetnosti je potrebna određena distanca i težnja prema univerzalnosti, izbjegavanje. Mislim, dobra umjetnost potiče zato što daje različite perspektive. Ne u smislu relativizacije zločina, nego u smislu razumijevanja različitih gledišta. I mislim da će kod ovakvih tema uvijek jači taj politički od estetskog momenta. Ali ovisi koliko je dobar redatelj. To mi je bila poanta. Znači, ovisi koliko je dobar redatelj. Kvalitetan umjetnik, to sve plaća, koliko je hrabar da bude i koliko uopće razumije odgovornost i moguće ideološke konsekvence, a s druge strane koliko je estetski jak. To je jako teško. To je ono što je jako teško. Je li Zlatko Srebr film Quo Vadis ide dobar film, je li ima tu, financira se tako produkcija, ne znam, jedno 7-8 zemalja. A po meni se vidi ta ideologija, ali ta ideologija nije toliko plošna i nije toliko vulgarna. Ona nije leitmotiv filma. Film je dobar jer nije iživljavanje. Da. Dakle, film je dobar zato što je isti onakav kakav je i Sofoklov Edip na kolonu. Dakle, mi kao gledatelji znamo kako će završiti. Znamo da će glavni junaci stradati, da će umrijeti, ali svejedno se u nama budi ona tinjajuća nada, kao što je Lana rekla, da to ipak neće tako završiti. I u toj međuigri naših očekivanja, lažnih očekivanja, svjesnog kreiranja tih očekivanja i nemogućnosti otpora tim očekivanjima, iz toga izvire kakvoća filma. Što se tiče obračuna sa zločinima iz prošlosti, njih jednostavno treba, neovisno o tome na kojoj ideološkoj podlozi su izrasli, svesti u prave,
u prave okvire, dakle i konkretno ustaške i jugoslavensko-komunističke zločine iz Drugoga svjetskog rata, jer ni jedni ni drugi zapravo nisu razriješeni u suvremenom hrvatskom društvu. Dakle, naše današnje poimanje kroz recimo medije glavne struje i jednih i drugih uvelike proizlazi iz službene, politizirane, ideologizirane komunističke historiografije koja ne odgovara, dakle, nije u skladu sa načelima neovisnosti struke. Dakle, njezin cilj je bio istodobno preuveličati i koje kakvim zgodnim sličicama morbidnim napučiti, dakle, kompleks ustaških zločina koji je nedvojbeno postojeć i s druge strane potpuno zatomiti zločine političke klase koja je tada bila na vlasti, a i čiji je današnji politički establishment u velikoj mjeri nasljednik, iz čega proizlazi izostanak želje za suočavanjem s tim tipom komunističkih zločina. Pa to je jedan razlog. Ne, drugi razlog je... Ne, to krajnje relativizirajuće, jer se tu, naravno, komunisti jesu počinili određene zločine, ali ne može se ni u ludilu to stavljati na istu razinu i nije jugoslovenski komunistički režim jedini koji je radio postratne zločine i nije komunizam jedini koji je radio zločine. Radili su kapitalistički režimi, još su imali nižu razinu ljudskih prava u nekim stvarima nakon rata desetljećima, o kolonijama da ne govorimo, ali sve te činjenice mislim i njihovi prikazi povijesti su plošni, ali sve te činjenice postojanja zločina krajem Drugog svjetskog rata, zločini nisu prestali. To sve ne mijenja činjenicu da je Drugi svjetski rat i ti genocidi veliki, da su ekstreman zločin nakon kojeg je ipak koliko god sistemi nakon toga bili loši ili nesavršeni, da se išlo prema nečem normalnijem i da ta razina zločina... Nisam ni rekao da ih treba svesti u iste okvire ili neku umjetnu uravnilovku napraviti između ovih i onih zločina, pa da bismo simbolički namirili svoje potrebe za katarzom i rekli evo sve je to tu negdje, nego da treba dokučiti istinu, a istinu se sustavno krilo iz razloga koje sam naveo. Dakle, zatomljivanje i zataškavanje jednog tipa zločina, posve tabuizirani do 90. godine, onih komunističkih, isto nepoznatih razmjera, kao što su nepoznatih zapravo razmjera i ustaški, ponavljam, nedvojbeno postojeći zločini, ali ozbiljno dovedeni u pitanje istraživanjima poput ovoga na koje se Petar referirao. Zločin je zločin, nema tu ustaški, partizanski, ne znam kakav zločin. Zločin je zločin, podjednako moramo priči. Evo reći još jednu rečenicu iz ovog rada. Ono što oni vide je to da nema problema sa spiskovima Židova i Roma, nego ima problema sa spiskovima Srba, a to je ono što mi znamo iz povijesti, da je broj srpskih žrtava bio uveličavan 150, ne znam koliko puta. Pri čemu je to ovaj rad pokazuje. Žrtva toga, jer se njime sustavno manipulira. Da, pa kada mi manipuliramo, pardon. Iz te manipulacije i tog mita je i proizašao impuls dijela srpskog naroda na invaziju na Hrvatsku. Kogod manipulira istinom, čini štetu i svom narodu i susjedima i tako dalje. I to je ono što je problem. To će, ima fantastična knjiga Zrcalo sjećanja Miroslava Wolfa, fantastičnog teologa. Čitajte, zbog ove teme bitna. Dakle, ne traga se za istinom kako bi se pružala pravda oporavak žrtvama, već se istina konstruira i manipulira u svrhu mitomanijskih narativa koji zapravo služe da cijeli narod stave u poziciju žrtve, što onda omogućuje tom narodu da opravdava vlastita zlodjela, da stalno vidi ugrozu nekom drugom i da se dakle fiksira u taj identitet žrtve koji je koban za svakoga. Jer iako svaku žrtvu treba priznati, cilj je izaći iz te pozicije žrtve. Koja je uloga filmova u tom manipuliranju? Ne, uloga filmova u manipuliranju je strašna. I znači svatko ko si dozvoli. Pitala Marijana, gdje je zapreka? Zapreka je da država neće financirati ideologiju. Hoćeš? Ideologiju hoću. Sam si financiraj. Ali čekaj. Znači, kad kažem država, ti imaš znači, netko ko će dati novce. Dobro. Ali ako vidi da je scenarij užasan, pa neće dati novce, jer netko potpisuje to. Šta ako neko ne može proizvesti bolje scenarije? Znate u čemu je stvar? Ako gledamo do sada filmografiju, mi vidimo da zapravo vrijeme učini svoje i da zbilja dobri filmovi koji tragaju za istinom ne tvrde da ih posjeduju. Žao mi je, kao i uvijek, nemamo dovoljno vremena. Poštovani gledatelji, novi peti dan ponovo, naravno, u petak. Uvijek imate mogućnost gledanja u reprizite na zahtjev na multi
multimedijskoj platformi HRTi ili službenom kanalu HRTa na YouTube-u. Poštovani gledatelji, srčan pozdrav i doviđenja.